Zalagala sam se i zalagat ću se da se na razini Europske unije financijski podrže oni gospodarski subjekti koji otvaraju nova radna mjesta, štite socijalnu sigurnost zaposlenih i štite okoliš. Ukoliko Europa želi ostati lider u borbi protiv klimatskih promjena i osigurati vodeće mjesto u svjetskom gospodarstvu, važno je razvijati suradnju gospodarskog sektora i znanstvene zajednice. Održivi razvoj baziran na novim znanjima i zelenim tehnologijama doprinjet će da Europa zasluženo dobije status najboljeg mjesta za život.